Istraživački tim ACIPS-a će u okviru projekta tijekom predizborne kampanje pratiti 13 stranaka i 10 predsjedničkih kandidata, te ocjenjivati njihove izjave na temelju jasno određenih tematskih oblasti koje su identificirane kao relevantne za građane Bosne i Hercegovine. Korupcija, reforma tržišta rada i zapošljavanje, ustavne promjene, obrazovanje i mladi, europske integracije, socijalna i zdravstvena politika, ekonomija i održivi razvoj, infrastruktura i zaštita okoliša i sve ono ostalo što smo mi zapravo svrstali pod kategoriju ostalo. Dakle, mi pratimo sve izjave i onda unutar svih izjava izdvajamo one koje su relevantne. Mi ovim želimo djelimično podstaći političke subjekte da svoju kampanju usmjeri na ono što je bitno, a s druge strane želimo ukazati glasačima i glasačicama u Bosni i Hercegovini da trebaju glasati za konkretna rješenja, a ne za samo isprazna obećanja. ACIPS-ov će istraživački tim naime pratiti što u predizbornoj kampanji obećavaju Demokratska fronta, DNS, HDZ, BiH, HDZ 1990, HSP, Narodna stranka Radom za boljitak, Naša stranka, PDP, SNSD, Savez za bolju budućnost, SDP, SDA i SDS. Od predsjedničkih kandidata izabrali su Živka Budimira, Mustafu Cerića, Željku Cvijanović, Bakira Hadžiomerovića, Bakira Izetbegovića, Fahrudina Radončića, Emira Suljagića, Martina Raguža i Dragana Čovića. Njihovi istupi pratit će se putem različitih medija. I pratimo kroz 6 dnevnih novina, 6 televizijskih stanica i 3 internet portala koje smo mi na osnovu, što na osnovu naših vlastitih istraživanja, što na osnovu pomoći Agencije za istraživanje javnog mnijenja identificirali kao najrelevantnije i kroz njih dnevno praćenje, kroz dnevno praćenje ovih agencija mi izvlačimo vijesti. U ACIPS-u ističu kako bi bilo dobro da se šira javnost upozna sa zaključcima njihova istraživanja s prošlih općih izbora i usporedi data obećanja i urađeno u protekle 4 godine mandata, te i na temelju toga donesu odluku komu dati svoj glas na predstojećim izborima. Nisu ispunjena obećanja, bila definitivno.